Kada bi se danas većini ljudi postavilo pitanje koje boje kože su Hrvati ili kojoj rasi pripadaju, vjerojatno bi se veliki broj ljudi zapitao o uopće smislu toga pitanja, jer naravno podrazumijeva se da pripadamo bijeloj rasi i da smo bijele kože. Ali u tom kontekstu vrlo zanimljivo nam izgledaju svjedočanstva hrvatskih iseljenika iz prve polovice 20. stoljeća i zadnjih godina 19. stoljeća koji su na rasnoj osnovi diskriminirani u velikim useljeničkim društvima kao što su bile Sjedinjene Američke Države, Kanada, Australija i Novi Zeland. Objašnjenje tome nalazimo u činjenici da je rasa se često, iako se doživljava kao biološka odrednica, u osnovi predstavlja socijalni konstrukt, odnosno rezultat kulture određenoga naroda. U tom kontekstu Hrvati, oni nisu bili isključivo sami diskriminirani na rasnoj osnovi, već su bili dio šire skupine južnoeuropskih i istočnoeuropskih useljeničkih zajednica u primarno anglosaksonskim društvima koji su na rasnoj osnovi diskriminirani jer im se negirala potpuna pripadnost bijeloj rasi. Primjerice, kako govorimo o Australiji, službena useljenička politika Australije od samih početaka federacije uključivala je 1901. godine uključivala je odrednice i legislativne akte u kojima je dobrim dijelom propisivana poželjna bijelina, odnosno etnička struktura nacije u svojevrsnom nastanku. Primarni zadatak je bio spriječiti doseljavanje pripadnika žute ili crne rase, ali unutar toga ni južnoeuropljanima ili istočnoeuropljanima nije u potpunosti priznavano pripadnost bijeloj rasi. Već 1902. i 1904. godine osnivana su kraljevska povjerenstva koja su imala za cilj ispitati utjecaj doseljavanja južnoeuropljana, primjerice u Australiju. S druge strane, u Novom Zelandu je od početka 20. stoljeća u određenim industrijama i gospodarskim granama u kojima su južnoeuropljani pomalo preuzimali veću ulogu, bio im je ograničavana mogućnost sudjelovanja i bavljenja u tim gospodarskim granama. Naravno, položaj Hrvata se dodatno pogoršava tijekom Prvog svjetskog rata, kao građani Austro-Ugarske monarhije proglašeni su neprijateljskim strancima, ali isto tako vrlo velike probleme, primjerice opet u Australiji, tijekom Prvog svjetskog rata imaju i Maltežani, koji su, iako britanski državljani, primarno percipirani iz te rasne perspektive, te je tu dogodilo se nekoliko incidenata i napada na njih. Posebno utjecajna u tom kontekstu bila je kvazi znanstvena hijerarhijska ljestvica europskih naroda i nacija koja je dijelila Europu na 3 rasna tipa: nordijski, alpski i mediteranski. Nacije su svrstavane prema toj kvazi znanstvenoj podjeli i njima su pripisivane određeni stereotipi na temelju kulturalne, moralne i druge osnove. Mediteranci su doživljavani kao manje moralni i više skloni kriminalu u usporedbi sa primjerice anglosaksoncima, zapadnim europljanima ili sjevernim europljanima. Iz te perspektive također možemo promatrati i uvođenje kvota useljeničkih u Sjedinjenim Američkim Državama 1921. godine, kada se zakonski propisuje da svaka nacija ima pravo doseljavanja na godišnjoj razini u Sjedinjene Američke Države u visini od 3% pripadnika te nacije koji su bili u Sjedinjenim Američkim Državama 1910. godine. 3 godine kasnije, 1924. godine, taj visina ili broj potencijalnih novodoseljenih pripadnika određene nacije se smanjuje na 2%, ali u odnosu na 1890. godinu, čime se htjelo dodatno pooštriti kriterije ulaska u Sjedinjene Američke Države, vraćajući se na razdoblje kada je bila veća zastupljenost anglosaksonskih, zapadnoeuropskih i sjevernoeuropskih doseljenika. Južnoeuropljani u pravilu ili u većem broju dolaze tek početkom 20. stoljeća i tim odredbama se to nastojalo izbjeći. Uvođenje zakonske legislative koja je postrožila useljavanje u Sjedinjene Američke Države kao najveću i najpopularniju useljeničku zemlju pratile su
vrlo brzo i druge velike useljeničke zemlje u strahu da će se taj val iseljenika koji je ranije namjeravao ići u Sjedinjene Američke Države preliti na njih. U tom kontekstu opet vrlo zanimljiv je primjer Australije, gdje možemo govoriti o stvaranju moralne panike po pitanju konkretno hrvatskih iseljenika krajem 1924. i početkom 1925. godine. Naime, u studenom 1924. godine objavljena je vijest u lokalnim novinama da je preko 1000 Hrvata, odnosno Jugoslavena ili državljana Kraljevine Srba, Hrvata i Slovenaca se ukrcalo u Dubrovniku na brod prema Australiji. U sljedećih nekoliko tjedana ta vijest je prenesena u više od 100 novinskih članaka i počela se stvarati moralna panika broja neželjenih useljenika koji dolaze u Australiju uz popratne naslove, interpretacije o doseljenicima koji se neće asimilirati u lokalno društvo, koji neće primiti britanske ili australske načine života i životni standard, već će ga dodatno ugroziti. I samim brojem tih naslova novinskih koji se pojavljivao iz dana u dan se stvarala moralna panika i vrlo brzo je uslijedila reakcija da je u dobrom dijelu australskih saveznih država u određenim gospodarskim granama u kojima su doseljenici najviše doseljavali, ograničeno im je zapošljavanje, najveći australski sindikat zabranio je učlanjivanje doseljenika, a u srpnju 1925. godine donesene su i kvote za na temelju nacionalne pripadnosti broja doseljenika koji može ući u Australiju u određenoj godini. Naravno, nakon donošenja tih zakonskih odredbi u određenoj mjeri se ta moralna panika smanjila, no opet bi se pojačavala u slučaju svake nove izvanredne situacije, gospodarske krize i sl. Novi veliki vrhunac dosegnula je 1934. godine u Kalgurliju, kada je nakon svađe između lokalnog konobara koji je bio talijanskog podrijetla Claudio Matabonija, koji je usmrtio Edwarda Jordana, došlo do protjerivanja svih južnoeuropljana iz Kalgurlja. Pri tome je više stotina kuća u vlasništvu Hrvata zapaljeno, a Josip Katić, porijeklom iz Bačine, je u sukobu sa Australcima i nastradao. Također je uništena i zgrada najstarijeg hrvatskog društva u Australiji, Hrvatskog slavonskog društva, koje je osnovano 1913. godine. Ovaj slijed događaja je imao i vrlo važne dugoročne posljedice. Jedina u biti politička stranka koja je koliko toliko prihvatila nepoželjne Europljane je bila Komunistička partija Australije i koja je u velikoj mjeri uzrokovala to da doseljenici prihvate komunističke ideje i taj pokret unutar te zajednice snažno jača, što se dodatno osnažuje tijekom Drugog svjetskog rata. To će imati vrlo važne dugoročne posljedice, jer će u poslijeratnom razdoblju, kada doseljava veliki broj protujugoslavenskih, protukomunistički orijentiranih hrvatskih iseljenika, dovesti te dvije zajednice u sukob. U novinskim člancima koji su donosili vijesti o nepoželjnim doseljenicima, oni su izrazito negativno opisivani. Dehumanizirani su, proglašavani su čak i pogrdnim životinjskim imenima, epitetima i tako dalje. A sama opasnost od njih naglašavana je time da su uspoređivani sa prirodnim katastrofama, da dolaze u hordama, da dolazi plima novih doseljenika koja će preplaviti sve australske gradove, da će ugroziti životni standard Australaca, jer u osnovi su u najvećoj mjeri optuživani iz perspektive radnika i radničkih prava, da će raditi za niže dnevnice u odnosu na australske radnike i da će time ugroziti njihov standard i kvalitetu života, te da će im oduzeti poslove u osnovi.